Hvala Isus i Marija. Zahvaljujem fra Goranu na riječima pozdrava i zahvaljujem za povjerenje njemu i njegovoj ekipi i prigode da mogu biti ovdje na Humcu i govoriti. Ja bih se nekako odmah malo ogradio. Ja ne volim riječ predavanje. Nekako kad neko kaže predavanje, sam nekako zvuči stručno, zvuči mi visoko, znanstveno, službeno. Evo, ja nisam predavač, ja sam obični fratar opće prakse, onako malo iz svoje glave, jednostavno, seljački, ja ću što god podijeliti s vama ovoj temi koja je dana nama, meni, vama, da o njoj mi nešto razmislimo. Valjda će biti što god evo korisno za svoj život. Meni se osobno čini da je ova tema lijepa, da je ona vrlo važna, zapravo ja bih rekao da je presudna za svakoga čovjeka, a osobito za mladoga čovjeka. Biti odvažan i biti hrabar. Ja nisam pronašao ni jednu knjigu, malo sam tražio da sebe olakšam, ima li jedna knjiga da se zove Odvažnost, odvaži se ili Hrabrost, nisam stvarno pronašao ništa, pa eto tako, ja sam toga nabacao nešto iz svoje glave. Naslov koji nam je ponuđen, ta tema famozna, ona je zapravo sadržana od dva imperativa, dva poticaja, dva nagovaranja. Ohrabri se, odnosno odvaži se i budi hrabar. Je li to jedno, to isto, odvažiti se i biti hrabar? Pokušat ćemo tražiti odgovor. Kada mi govorimo o odvažnosti, o hrabrosti, mi ne moramo nužno te pojmove misliti kao biblijske pojmove, kao biblijske teme. Ne moramo mi njima nužno pristupiti iz nekog vjerničkog iskustva. One nisu specifično kršćanske, one su opće ljudske. Odvažnost je osobina ili neosobina svakoga čovjeka. Hrabrost je osobina svakog čovjeka bez obzira na njegovu vjersko opredjeljenje. Ali ipak mi ćemo pokušati da nama bude zgodnije s vremena na vrijeme otići malo u Bibliju, pronaći koji biblijski lik, pronaći neko biblijsko iskustvo da možda nama bude lakše, da nam bude razumljivije ono što ćemo htjeti reći. Pokušat ćemo u susretu s tim osobama prepoznati svoja osobna iskustva, odvažnosti, hrabrosti, ali ćemo u tim osobama pokušati prepoznati trenutke koji su nama osobno poziv da budemo odvažni i da budemo hrabri. I svakako ono što ću ja pokušati reći o odvažnosti i hrabrosti, bit će i subjektivno. Mi od toga ne možemo pobjeći. Kad god mi nešto govorimo, uvijek je to nekako domišljeno najprije, onda izrečeno iz jednog osobnog iskustva života, osobnog iskustva odvažnosti ili suprotno iz iskustva mlakosti i kukavičluka. Dobro, odvaži se, odvažnost. Kako bismo mi mogli razumjeti tu riječ? Što je to odvažnost? Tko su to odvažni ljudi? Koje su stvari, trenuci u našem životu koje nas priječe da budemo odvažni? Kakve su to odvažne osobe? Kakve su osobe koje nisu odvažne? Evo, to su nekakva pitanja na kojima ćemo pokušati graditi svoj odgovor. Čini mi se da bi bilo dobro da odvažnost mislimo kao odlučnost. Mogli bismo odvažnost razumjeti kao jednu, evo, stvar nutrine, kao jedan dio naše duše, koju drugačije možemo reći žarko srce. Mogli bismo je nazvati zapravo dobra strast. Strast sama po sebi nije ni dobra ni loša. Kaže sveti Augustin, ako je objekt tvoje strasti nešto dobro, tvoja je strast dobra. Ako tvoja strast se veže uz nešto što nije dobro, ta strast je zla.
Strast je nutarnji pokret naše duše koji nas je kadar vezati za nešto. To nešto može biti dobro, nešto to može biti loše. Kad govorimo o odvažnosti, pretpostavit ćemo da je odvažnost dobra strast, pokret našega srca, pokret naše nutrine koje nas veže uz nešto što smo mi ocijenili vrlo dobro, lijepo. Mogli bismo reći da je odvažnost neka žarka želja ili nekakvo zdušno nastojanje. Mogli bismo reći da je odvažnost srčanost ili odvažnost je čitav čovjek. To je ono što ti činiš sa 100%-nim uvjerenjem, sa 100%-nom predanošću. Nešto si razmišljao, promišljao, domislio i odlučio si se totalno, 100%, svim srcem za to što si ti domislio. Suprotno od odvažnosti, to možemo, vjerujem, prepoznati u svome životu, je bezdušno nastojanje. Ili ono što u nas kažu, kad radiš nešto ko ni sebi ni drugom, nema te nutarnje strasti. To je ono kad te neko prisili, kad te čača ili mater prisile da nešto radiš, ono odradiš to. Nema te strasti u tebi. Ili u školi, kad nešto radiš, činiš zato što ti je profesor naredio to, zato što ćeš dobiti jedinicu, što osjećaš da si ucijenjen, što osjećaš da si natjeran. Suprotno od odvažnosti je mlako srce, mlakonja. Sjećate se onog teksta iz Otkrivenja, da Isus to ne voli, Isus je alergičan na mlakost. O da si vruć ili da si student, ali si mlak. I ona ružna riječ, ispljunut ću te iz usta. Suprotno odvažnom činjenju je mlitavost, nezainteresiranost, činjenje bez strasti. Kad sam razmišljao koja je to osoba odvažna u Bibliji, odmah mi je se stvorio pred očima Isus. Čini mi se da tamo negdje u Evanđelju po Ivanu, koji hoće Isusovo javno djelovanje razumjeti u kontekstu onih židovskih proslava Paske, njegovog najvećeg blagdana, on kaže da je Isus, idući prema Paski uoči svoje muke, sa svom odlučnošću išao u Jeruzalem. Isus je znao što ga čeka. Isus je znao da će tamo izgubiti glavu. Isus je znao da će tamo biti ostavljen. Isus je znao da će ući u konflikte s drugim, sa svojim učenicima, sa svojim neprijateljima. Znao je da će razočarati neke. Znao je da će zbog njega mnogi plakati. I znajući sve to, sa svom odlučnošću, sa svom odvažnošću, Isus ulazi u Jeruzalem. Isus je odvažan čovjek. Jako odvažan čovjek. Ili ne znam koji evanđelist kaže, kad govori isto tako o kontekstu Isusove muke, kad se događa posljednja večera, Isus kaže, sa svom sam dušom čeznuo ovu pasku blagovati s vama. Eto, to je odvažnost. To je ono gdje si 100% tu. To je ono kad sa srcem nešto činiš. Kad si nešto mislio, promislio, domislio i potpuno se dao tome. Isus je odvažan čovjek. Od njega možemo učiti odvažnost i misliti je kao odlučnost. Osobe koje nisu odvažne, koje nisu domislile stvar i kada nisu načistu sa sobom, one su promjenjive. Takve osobe često relativiziraju stvar. Takve osobe često relativiziraju samoga sebe, svoje odluke. Vrlo lako relativiziraju svoja prijateljstva, članove svojih obitelji. Bez odvažnosti osobe su prevrtljive. Ne možeš se na njih osloniti. S neodvažnim osobama ti nikad ne znaš na čemu si. I čini mi se da je Juda bio jedan takav. Nije bio odvažan.
Da je bio odvažan, suočio bi samog sebe sa samim sobom i bio bi spreman suočiti se sa dvanaestoricom, odnosno jedanaestoricom i s Isusom. Ali nije bio odvažan i zato je bio lažan. Bio je prijetvoran, bio je glumac, bio je licemjer, glumio je sebi, lagao je sebi, lagao je Isusu. I zato je za malo para odustao od učitelja. Zato se nije mogao othrvati mamljenju Isusovih protivnika, ubojica, otkrij nam ga, prokaži nam ga, izdaj ga poljupcem. Da je bio odvažan, Juda bi ostao dosljedan svom učeništvu i rekao bi Isusovim ubojicama: idite nekom drugom, idite od mene. Ja znam za kim idem, znam komu sam povjerovao, znam za kim sam pošao, ali nije bio odvažan. Odvažne osobe se ne pokolebaju tako lako. Odvažne osobe krasi ustrajnost. One su strpljive sa sobom, s drugima. Odvažne osobe vrlo dobro znaju da je život težak, da je život zapetljan. One su spremne umoriti se, podnijeti žrtvu, ali ne odustaju tako lako. Kada su se te odvažne osobe nečega prihvatile, kada su nešto obećale, odlučne osobe se ne premišljaju. Zato možemo reći da odvažnost znači stanovitu sigurnost, znači stanovitu jasnoću. I odvažnost znači vjernost. Zato se mi, kad u svom krugu među svojim prijateljima imamo odvažne osobe, na njih možemo osloniti, na njih možemo računati. Odvažne osobe neće nas izraditi, bilo da su neke povoljne životne okolnosti ili nepovoljne životne okolnosti. Neće nas izraditi unatoč i svojoj slabosti, unatoč zahtjevnosti puta kojim se krenulo. I čini mi se da je jedan takav odvažan lik koji se ne pokoleba tako lako, koji ostaje vjeran unatoč svojoj slabosti, Šimun Petar, apostol Petar. On je vrlo zanimljiv u svojim naglastima. Kad Isus govori o smrti, kako će se svi razbježati, on odmah: učitelju, ako treba, ja ću s tobom poći u smrt. Tako hrabar, tako naivan, tako smiješan, ma tako iskren, tako čovjek, tako prirodan. Veli on to Isusu, a potom zatajenje, onda oni sretni pjevci, ja mislim da je Petar, da bi bio sretan, da nikad više u svom životu nije čuo pjev jutarnji pjetlova. Ali i nakon tih pjetlova, nakon zatajenja, suze pokajnice i povratak na put za učiteljem. Unatoč svojoj slabosti, unatoč nepovoljnim okolnostima po njegov život, unatoč mogućoj smrti koja mu je zbog Isusa svako malo prijetila, unatoč žamoru, sugestijama okoline, on ostaje vjeran. I tu je Petrova veličina, tu je veličina njegove odvažnosti. Za razliku od Jude, koji svojim suzama nije pobjedio svoju slabost kao Šimun Petar, nego se do duše u suzama zaputio u očaj. I tada je konačno odustao od Isusa, ali i od samoga sebe. Odvažni ljudi ne odustaju tako lako. I bit ćeš odvažan ako ne odustaneš u svom životu lako, bez obzira o čemu se radilo. Ostaju vjerni unatoč svojim padovima. Jedan mali ili jedan veliki neuspjeh ne znači kraj i nije kraj. Odvažne osobe se dižu kad padu. Odvažne osobe su jednostavne osobe. I to proizlazi iz one jasnoće koju smo malo prije spomenuli. Odvažne osobe nemaju potrebe komplicirati stvar. Oni znaju gdje su, oni znaju zašto su tu, oni znaju što trebaju učiniti. Oni imaju sposobnost biti jasni. Kaže Thomas Merton: bez odvažnosti nikada ne možemo doseći istinsku jednostavnost.
Mi kompliciramo sve što se može komplicirati, kompliciramo sebe, kompliciramo svoju prošlost, kompliciramo svoju budućnost, kompliciramo svoje odnose u obitelji, svoje odnose na poslu, svoje odnose u komšiluku. Sve zato što nemamo tu jasnoću, što nemamo tu sigurnost, mi ne znamo što bi i kako bi trebalo. Ma ne da ne znamo, nego nismo sigurni. Nemamo odvažnost ići do kraja, čujemo mnogo savjeta od svoje okoline. Mi u sebi prepoznajemo puno mogućih rješenja i mi ne znamo koje je to pravo rješenje. I mi već čujemo, ako razmišljamo o nečem što bi trebalo učiniti, mi već čujemo što bi drugi mogli reći o tome što bi mi mogli učiniti. I oslanjamo se na to. Mi nismo spontani. Osoba koja nije odvažna, ona je proračunata, ona jako puno kalkulira i to čini da se stvari kompliciraju i to čini da se stvari petljaju. Jedan takav lik u Bibliji čini mi se da je Poncije Pilat. Preko 50 puta ga spominju evanđelja, uvijek u kontekstu Isusova sudskog procesa. Pilat je mogao Isusa ne osuditi. Žena mu je išla na ruku sa svojim snovima i što je najvažnije, Pilat je u srcu osjećao da Isus nije kriv, da na njemu ne nalazi krivice. I čudio se Isusu kako je tako miran i zadivio se vjerojatno Isusovom mirnoćom, ali nije bio odvažan da ga ne osudi. Nije bio odvažan u branjenju istine. Pa je počeo komplicirati. Pa je poslao Isusa Herodu. Pa je Herod vratio Isusa Pilatu. A onda je Pilat htio malo pregovarati sa Židovima. Pa je htio ponuditi Barabu, ali ljudi neće Barabu. Hoće Isusa. Nije odvažan da se suprotstavi i tako osuđuje Isusa, komplicira i sve polazi po zlu i sve završava zlo. I misli Pilat da je dovoljno oprati ruke, da pojednostavi stvari, ali tada i time stvari se ne mogu učiniti jednostavnijima, tad je kasno. Tko su i kakvi su odvažni ljudi? To su osobe koje su spremne ostvariti svoje želje, bez obzira na okolnosti vlastitog života. Ovdje umjesto riječi želja, možda je bolje koristiti riječ poziv. Odvažne osobe su osobe koje su dosegle jasnoću obzirom na vlastiti poziv. Odvažne osobe znaju što je njihov poziv. Oni znaju što je njihovo poslanje u životu. Oni znaju što oni trebaju činiti. Odvažne osobe su u miru sa svojim životom. Odvažni ljudi znaju tko su pozvani biti i što su pozvani činiti. Zato je vrlo važno, ako želimo biti odvažni, da odgovorimo na onaj poziv, famozni poziv. Kad sam bio u srednjoj školi, znam da je to bilo napisano na prvoj stranici udžbenika iz filozofije. Onaj poziv sa ulaza u onaj hram u Delfima. Gnothisa auton, odnosno spoznaj samoga sebe. Spoznaj tko si. Spoznaj koje je tvoje mjesto pod suncem. Spoznaj zašto te je Bog stvorio. Spoznaj što ti je Bog namijenio. Spoznaj što je Božja volja u tvome životu. Ima mjesto u novom svijetu koje je baš naše mjesto. Ima mjesto koje pripada samo nama. Ima posao koji trebamo samo mi uraditi. I ako mi to ne uradimo, to niko na svijetu neće uraditi. I mi to trebamo uraditi baš onako kako mi to, samo mi možemo uraditi. Ima zadaća koja je naša. I ako mi umremo, a da ne učinimo to što moramo učiniti, svijet će biti nesretan. Ima nadahnuće koje je samo naše nadahnuće. I trebaš ga otkriti. Trebam ga otkriti. Vjerujem da nam je svima Sveti Franjo bliz, da ga dobro poznajemo. I on je bio u jednom takvom traženju sebe. Da otkrije volju Božju u svome životu. Da otkrije to svoje mjesto na ovom svijetu. I proveo je sate i dane i mjesece klečeći pred križem u crkvici Svetog Damijana, moleći
da otkrije to nutarnje svjetlo uz pomoć Božijeg svjetla. Svevišnji Bože, rasvijetli tamu moga srca i daj mi spoznaju, pomozi mi da spoznam koje je to mjesto moje na ovome svijetu. I sve dok mi ne nađemo to mjesto pod nebom, dok tu zadaću ne izvršimo, mi nećemo biti sretni, mi nećemo biti odvažni, jer mi nećemo znati što trebamo činiti. Mi ćemo živjeti svoj život, ali taj će život biti ono životarenje. Od jutra do sutra i tako svaki dan. Sve je ispraznost, tako će nam izgledati život. Biće anemičan. I to će biti ono život bez strasti, bez veze život. Bićemo teški sebi, bit ćemo teški drugima, zato što ne znamo gdje trebamo živjeti i što trebamo činiti. Ništa neće biti što će nas vući naprijed. Ja mislim da Balašević pjeva ono, o kako tužnih ljubavi ima, tako nekako. Stvarno ima tužnih ljubavi, ima tužnih života, sve zato što nema u tim životima odvažnosti, nema sigurnosti, nema jasnoće. I sve zato jer se živi neki tuđi život. Živi se tuđa ljubav, ljubi se tuđa ljubav. Za istinsku sreću nama je potrebna odvažnost da činimo ono što mislimo da mi trebamo činiti. Sve dok se to ne dogodi, da ne činimo ono što neko drugi misli, nego da činimo ono što ja mislim da trebam činiti, sve do tada mi ćemo živjeti tuđi život, ljubit ćemo tuđu ljubav i ta ljubav bit će tužna. Ući u brak nakon duže veze, 3 godine u vezi, 5 godina u vezi, 8 godina u vezi, i osjećaš da osoba nije za mene, ali ko će od bruke sad reći neću ja s tobom u brak? Nisi sigurna u sebe, oslanjaš se na moguće mišljenje drugoga, nisi odvažan i eto ti puta u nesreću, puta u propast, jer je to lažni obzir, a lažni obzir nas vodi u nesreću. Ili što se tiče izbora fakulteta ili uopće zanimanja koje će obilježiti naš život. Toliko puta, pa prilično često, sretnem osobe koje rade ono što ne žele, što nikad nije bila njihova želja, nego želja njihovog tate ili njihove mame da upiše taj fakultet, jer ona je htjela upisati povijest umjetnosti, mama je govorila što će ti to, kako ćeš od toga živjeti, pa ja upisala pravni fakultet i radi kao pravnica i mrzi i sebe i mamu i život i fakultet i profesore i sve. Ili postoje starije osobe koje priznaju da sada osjećaju, joj, trebao sam ući u samostan, trebala sam biti časna sestra i nekako fratre, se bar zamišljam kao časnu sestru i... Tada, kad je trebalo, nije se odvažila. A osjećala je da bi, evo, to trebao učiniti. Ako želimo biti sretni, trebamo odlučno učiniti ono što nam srce govori da trebamo činiti. Pa i onda kad nemamo nekakve velike garancije, i onda kad pred razumom ne možemo sve opravdati, kad vidimo da nas drugi razumiju, šta te briga što drugi ne razumije? Sjetimo se, ono, to smo nedavno razmatrali, mislim, u Evanđelju, kako je ona žena, Marija Magdalena, vjerojatno je to ona bila, kako je razbila... Dok Isus blagovao u kući Šimuna, onog farizeja, kako je razbila posudu pomasti i pomazala Isusu noge. I svi su rekli, pa bolje je to bilo prodati, dati sirotinji. Ona se nije obazirala. Ona je učinila ono što joj srce njezino nalagalo. I to nije imalo smisla, nije baš bilo u skladu sa razumom. Ali to je ona učinila i stvarno je učinila ono što je u srcu osjećala da treba činiti. Trebamo biti odvažni, slijediti svoje nutarnje nadahnuće. Samo se srcem dobro vidi, kaže...
Mahatma Gandhi, mali princ, jel, u njega tamo negdje to piše. Samo se srcem dobro vidi. Ono bitno je, je razumu nedokučivo. Ne možeš to. A nitko drugi ne može znati što moje srce vidi. Razum, stvari razuma, racionalne stvari, mogu izverbalizirati. Ono što je u srcu, to ne mogu izverbalizirati. To samo ja vidim. I još neki drugi. Sjećam se, sudjelovao sam u jednoj izvrsnoj radionici i tu je se govorilo o željama. I nas 10 sudionika imalo je zadaću da na jedan komad papira napišemo želje. Prva želja trebala je biti apstraktna želja. Druga želja trebala je biti posve konkretna želja. I ja sam napisao. Moja apstraktna želja je bila da želim otići na neko mjesto u samoću, odmoriti se i dobro naspavati. To je moja bila apstraktna želja. Zapravo, apstraktna želja je bila da želim otići. Želim otići. Konkretno, to je bilo, ne znam u kojem se samostalno bilo. Želim otići. To je bila apstraktna. Konkretna, želim otići na neko mjesto gdje ću se odmoriti i naspavati. I mi smo dali te papiriće u jednu tamo vrećicu i ovi drugi su izvlačili kao da se ne zna čija je koja želja. I ona, ta voditeljica radionice, komentirala to. I kad se pročitala ta moja želja, ja sam odmah rekao, a to sam ja, ponosan. Kaže meni ova voditeljica, pa ovo su vam dvije apstraktne želje. Kako dvije apstraktne želje? Želim otići, to je apstraktno, ali želim otići u samoću, odmoriti se na spavati. Pa kaže, to je apstraktno. Pa nije valjda da vi ne znate koje je to mjesto gdje ćete vi biti u samoći i gdje ćete imati udoban krevet i gdje vas ništa neće smetati da se naspavate. To je konkretna želja. Kad znaš mjesto gdje trebaš otići, kad znaš gdje je ta samoća gdje bi ti htio otići. I ono sam ja u sebi rekao, pa to je to. Nemoj komplicirati. Pojednostavi stvari. Odvaži se imenovati to mjesto i otiđi na to mjesto. I to je bilo malo otkriće slobode i mali poticaj za odvažnost. I tu su najveći problemi, što mi ne znamo što želimo. Mi ne znamo što želimo. Mi ne znamo vrlo često što hoćemo, jer živimo u nekakvoj brzini, jer živimo vrlo često na površnosti. A kad ne znaš što bi, i ako to stvarno nešto što niti ne znaš što je, ne želiš, nema šanse da budeš sretan. A ako znaš što želiš i ako to stvarno želiš, to ćeš učiniti, to će biti mali komadić sreće. Odvažnost je junaštvo i tiče se mog života, mene, i o tom junaštvu, te odvažnosti ovisi moja sreća i ostvarenost mog života. Bez odvažnosti mi nikad nećemo doseći kvalitetan život. Ostaćemo ispod prosječni ili prosječni, a nismo za to stvoreni. Bićemo skloni, ako nismo odvažni slijediti taj unutarnji poticaj, bićemo skloni oponašati druge ljude. Bićemo nekakvi glumci i uvijek će nam drugi biti krivi za nekakve neuspjehe u našem životu i drugi će nam trebati da budemo uspješni i da budemo sretni u svome životu. Bez odvažnosti život je dosadan, a sa odvažnosti postaje avantura. Što je najčešća zapreka za odvažnost? Što je najčešća zapreka za odvažnost? Ima jedna priča koju, vjerujem, ste imali prigodu čuti, i u njoj ima puno istine, a to je priča iz žabljeg svijeta, a ide otprilike ovako. Bila je jedna skupina žaba koja je se poželjela natjecati. U njihovoj blizini bio jedan ogroman toranj i one su se htjele natjecati u penjanju na taj veliki toranj. Druge žabe i druge životinje došle su gledati te žabe koje su se odlučile natjecati i nitko od tih iz publike nije bio uvjeren da će one doći do vrha kule. I stalno su govorili, jo, pa nema šanse, pa nećete uspjeti, pa uzalud se trudite, nikada nećete uspjeti.
I stvarno, kad je počela utrka, žabe su malo pomalo počele odustajati. I kako je trka ta njihova bila napredovala, gledatelji su još snažnije ili pljeskali, a većina njih je vikala da je to pre naporno, da je to preopasno i da nitko neće doći do vrha. Žabe su malo pomale odustajale, okretale se natrag, osim jedne koja je malo pomalo borila se, išla prema vrhu tornja i ostala je sama i došla je do vrha i vratila se dolje na dno. I kad je se vratila dolje, prišao je netko iz publike i pitao kako je ona to sve izdržala, kako je ona uspjela doći do vrha tornja. I tada su skontali da je ta žaba zapravo gluha, da ona nikoga nije čula. Najčešća zapreka za biti odvažan jest neprestano osvrtanje na drugi, na druge ljude. Što drugi ljudi misle, što će drugi reći, što misli moja mama, što misli moj tata. I u napasti smo da se neprestano oslonimo na to tuđe mišljenje i da mi ovisimo o tuđem mišljenju. I tada smo nesigurni u ispravnost onog što činimo ili onoga što planiramo činiti. Mi druge trebamo slušati. I osobito one dok čijeg nam je mišljenja stalo, u koji imamo povjerenja, koji su dobronamjerni ljudi. Ali osloniti se treba na svoj osobni sud, na ono što ja osjećam da trebam činiti. Nije drugi odgovoran za moj život nego ja. Poseban je problem ako se oslonimo na tuđe mišljenje, ne onom što mi činimo. Koliko je pogubno da se oslonimo na tuđe mišljenje o nama samima. Pa sam ja dobar ako sam drugome dobar. Dobar sam ako mi drugi plješću nakon što sam nešto učinio. A nisam dobar, recimo tako, ako mi drugi zviždje, ako drugi podrugljivo gledaju na ono što ja činim, na život kojeg živim. Ponosan sam ako mi drugi čestitaju, a samo se žaljiv, tužan, osjećam se promašeno, ako drugi ne primjećuju što radim, što govorim. Na temelju tuđih mišljenja ravnam svojim životom. Zato mi se čini da odvažnost trebamo razumjeti kao odvagivanje. I to je zapravo prva misao koja je meni pala na pamet. Odvaži se, stani na vagu, odvagaj se, vidi koliko si težak, prepoznaj u sebi vrijednost, otkrij da je u tebi jedan divan, čudesan svijet, da je u tebi sposobnost da upravljaš svojim vlastitim životom. I ono što je vrlo važno da bismo bili odvažni jest spremnost na rizik. U ekonomiji postoji ona tvrdnja kojom se zapravo uvjetuje to financijsko poslovanje uspješno, to je da bez rizika nema profita. I tako je nekako u cjelokupnom životu. Ako mi nismo spremni u životu riskirati, ako nismo spremni pogriješiti, ako nismo spremni da stvari neće poći onako kako smo mi isplanirali, mi nikada nećemo u životu profitirati. Pogubno je ako stalno čekamo da se zvijezde slože, ako čekamo da nam sve bude jasno, ako čekamo da nam neko garantira da budemo u boljoj formi, da imamo više životnog iskustva, da budem svetiji. Što se odgađa, to se ne događa. I najbolji trenutak za biti odvažan je sad. Da budem odvažan u činjenju onog što sad čini moj život. Pa evo sad možda jedna mala pjesma, pa ću ja vam završiti sa jednim kratkim osvrtom na hrabrost. Stavite ljubik na tvan, nemoj biti
zagrnuti plašim s drugim podijelika. Ako imaš srce koje pije, tu će samo za jednoga. Budi blizu, pozi bratu, daj joj pronađe ga. Neka si sam, nema skrivanja. Budi hrabar. U rječniku hrvatskog jezika iz 2000. godine pridjevi odvažan i hrabar su zapravo sinonim. To su u hrvatskom jeziku isto značnice. I tamo se kaže da je hrabar onaj tko je odvažan, odnosno onaj tko je smijan. I kad se tumači taj pojam, kaže se da je hrabra osoba ona osoba koja se ne boji rizika. Evo, to smo rekli, za biti odvažan potrebno je da se ne bojimo rizika, da budemo spremni ući u rizik, da budemo spremni na neuspjeh, na drugačiji razvoj situacije. Hrabar je onaj, znači, koji se ne boji rizika, koji se ne boji opasnosti, koji se hvata u koštac s preprekama i poteškoćama. Dovoljno da se upita svatko od nas, jesam ja hrabar čovjek? Kako se ja odnosim prema poteškoćama? Kako se ja ponašam onda kad se nađem u susretu sa nekim preprekama? Jesam li ja hrabar čovjek? Zapravo, sve ono što smo govorili o odvažnosti odnosi se i na hrabrost, ali Anselm Green, vjerujem da ste čuli za njega, kad on razmišlja o hrabrosti, on kaže, vjerojatno zbog svog njemačkog jezika, oni imaju druge termine, kaže da je hrabrost nešto drugo nego odvažnost. Kaže on da se odvažnost ima, a hrabrost stječe. I veli da je odvažnost nešto aktivno, a hrabrost se pokazuje i u pasivnosti, odnosno u podnošenju boli. I taj riječnik i Green vežu hrabrost, evo, uz poteškoće, to jest uz podnošenje boli. Mogli bismo onda reći da je hrabrost osobina onoga koji je neustrašiv pred opasnostima, koji nasljeduje ono što je prepoznao u svome srcu i živi za ono za što se opredijelio. Hrabrost je izdrživost. Mi u našem svakodnevnom životu znamo reći djetetu, jer kad ide na vakcine, pa kad ne plače, da je hrabar, jel, da je sposobno podnijeti bol. Ili hrabar je onaj ko se ne povlači kad ga zadesi nesreća,
ostaje na nogama, izdrži situaciju i onda kada ga u životu boli. Evo, to su hrabri ljudi. Mi se nalazimo u uskrsnom vremenu. I to uskrsno vrijeme je vrijeme u kojem je baš dobro misliti o hrabrost. Tako ste bili ovih dana, običnih dana na misama, ili ako slučajno uzimate biblijska čitanja koja se inače čitaju na misama za svoju meditaciju, imate priliku vidjeti Isusove apostole, učenike, kako se oni ponašaju nakon Isusove smrti, nakon uskrsa i uzašavši. Oni se junački suočavaju s raznim nevoljama. A to je plod i dar Duha Svetoga kojeg im je Isus darovao. Njih je Duh Isusov u njima osposobio da unatoč svim preprekama, svim uhićenjima, svim bičevanjima, svim prezirima, svim ismijavanjima, tamničevanjima, tolikim ubijenima oko sebe, Duh ih je osposobio da budu hrabri i da ustraju u navještanju Isusova imena. Papa je, mislim, u ponedjeljak jutro, baš na jutarnjoj misi govorio o takvoj hrabrosti. I kaže Papa da je ta hrabrost kadra promijeniti naše živote i da je ona sposobna promijeniti naše ponašanje. Primijetimo kakvi su bili učenici nakon smrti. Tamo stoji da su zatvorili vrata, da su zaključali vrata sobe u kojoj su se bili sakrili. Njihov život je bio ispunjen strahom. U njima je kraljevao strah, bojazan. I tek nakon što su primili Isusova duha, Duha Svetoga, oni su spremni izići van. Otvaraju se svijetu, suočavaju se s drugima, slijede svoj put po cijenu velikih muka. I to je promjena tog ponašanja koja je posljedica hrabrosti. Oni su neostrašivi. Oni su jaki, hrabri. I svi apostoli, osim ljubljenog učenika Ivana, bili su tako hrabri da su svoj ideal Isusa nasljedovali do mučeničke smrti. Među sedam darova Duha Svetoga, ako ovdje ima krizmanika, oni to sigurno vrlo dobro znaju, to im je friško, ali među sedam darova Duha Svetoga stoji i dar jakosti. I to je ta hrabrost u životu učenika i apostola. I u onim starim učenicima i u ovim suvremenim učenicima koje Isilovci dovode u takve prigode o kojima možemo čitati na različitim portalima i možemo se diviti njihovoj hrabrosti. Ali mi imamo u svom svakodnevnom životu toliko prigoda za hrabrost. Ta jakost kao dar Duha Svetoga je snaga i moć Duha, snaga i moć samoga Boga koji djeluje u nama. Pa nas ni poteškoće, pa nas ni napasti, pa nas ni sama smrt ne može smesti. Iz Biblije samo jedan primjer, možda najupečatljiviji primjer hrabrosti u Starom Zavjetu, to je ona majka Makabejka koja je u jednom jedinom danu gledala smrt sedam svojih sinova koji se nisu htjeli ogriješiti o zakon jela, da okuse ono jelo koje je bilo nečisto. I doslovno ovako stoji u drugoj knjizi Makabejcima. S obzirom na njihovu smrt, na mučenje koje je gledala da joj ubijaju jednog po jednog sina, kaže se da je ona to veledušno podnijela zato što se uzdala u Gospodina. Svakoga od njih poticala je jezikom otaca, puna plemenitih osjećaja. Ona je svoju ženstvenost oživljavala muškom hrabrošću, kao da su samo muškarci hrabri. Govorila im je: ne znam kako ste nastali u mojoj utrobi, jer nisam vam ja darovala ni duh, ni život, niti vam tkivo složilo. Zato će vam stvoritelj svijeta, koji je sazdao ljudski rod i koji svemu dade početak, milosrdno vratiti i duh i život, jer vi sada ne marite zase iz ljubavi prema njegovim zakonima. To je oličenje hrabrosti u Starom Zavjetu. Kad mislimo na hrabrost, to ne znači da smo mi
hrabri onda kad mi nismo osjetljivi na bol, kad se mi pravimo da nam nije teško, kad mi glumimo da nas ne boli. U hrabrosti mi smo svjesni svoje boli. Ali se radi o tome da mi nešto baš volimo. I zato što nešto volimo, mi smo sposobni izdržati tu bol. Pripovijeda se da je Sveti Franjo propovijedao, odnosno pričao sa skupinom vitezova i tada im je rekao, tako životopisci prenose, da moja bol je, moja ljubav je velika tako da za nju svaku bol ću podnijeti lako. I nakon tog što im je rekao, kaže se da su mnogi ti vitezovi vojnici krenuli za njim. Za Franju je bila važna ta ljubav. Ako je ono što ja ljubim veliko i ako ja to baš ljubim, ja ću svu bol izdržati lako. To je hrabrost. To je hrabrost obzirom na obitelj. Da ne odustajemo tako lako. Obzirom na brak, obzirom na posao, obzirom na školovanje, obzirom na karijeru, na bilo što. Hrabrost se uvijek iznova stječe. Sjetimo se svetoga Petra. Mi smo ljudi. I mi poznajemo trenutke kukavičluka, trenutke klonulosti. Trenutke u kojima mi možda više gledamo evo na svoje granice, kako ne možemo to. Mi nismo savršeni i mi smijemo biti slabi. Smijemo biti slabi. U Isusu Bog je prošao kroz naše strahove. U Isusu je Bog dodirnuo sve naše granice. I on je osjetio strah pred trpljenjem. Sjetimo se Getsemanija, sjetimo se križa. Osjetio je bol, ali je bio hrabar proći kroz tu bol. I završit ću sa papom Franjom, kojeg je Goran spomenuo. On jako često govori o potrebi hrabrosti kod kršćana. Ako u Google tražilicu ukucate tri riječi Papa Franjo hrabrost, u samo 23 stotinke izbacit će vam 59.000 rezultata. To govori samo za sebe. Najčešće papa kreposti hrabrosti suprotstavlja mlakost, ravnodušnost i mlitavost. Evo jednog njegovog citata nedugo nakon što je postao papa. Kaže on ovako: kada crkva izgubi hrabrost, papa ne govori o nekoj crkvi, nekoj zajednici tamo, papa govori o nama, ja sam crkva, ti si crkva, bio mlad, bio star. Kaže papa, kad crkva izgubi hrabrost, kad ti izgubiš hrabrost, zapadaš u ozračje mrtvila. Mlaki kršćani, bez hrabrosti, to crkvi posebice šteti. Jer te mrtvilo obuzima. Među njama započinju problemi, ne vidimo daleko, bez hrabrosti smo, ne osuđujemo se upraviti molitvu nebu, a nedostaje nam odvažnosti zaživjeti evanđelje. Tako kaže papa. I kao i odvažnosti, vrlo je važno da mi sebi govorimo da možemo. Moramo imati povjerenja u sebe. Kaže Sveti Ivan Kasijan da je to čak presudno. Presudno je što mi sebi govorimo. Ljudi nam svašta govore. Ali presudno što mi sami sebi govorimo. Možeš ako misliš da možeš. Možeš ako kažeš sebi da možeš. Evo na kraju ćemo izmoliti molitvu koja je molitva od onog malog princa, odnosno Antoana, ovoga Saint-Exupéry, kako se već čita. To je molitva za odvažnost, vrlo lijepa molitva. Često se dijeli tamo na ovim društvenim mrežama, ala Facebook. Molit ću je u ime svih nas da budemo evo, i hrabri, puni duha jakosti i da budemo odvažni vježbati se u hrabrosti i da ne živimo tuđi život nego svoj život i da upoznamo sebe i da ono što smo spoznali ne samo sanjamo nego da to i živimo, da budemo odvažni. Ako ne budeš odvažan, neko drugi će živjeti tvoj život i ti će živjeti tuđi život.
potrebno je odvažiti se i biti hrabar. Kaže ovako mali princ. Gospodine, ne molim te za viđenja i čuda. Molim tek snagu za život svakodnevni. Pouči me umijeću malih koraka. Misli mi razbistri, učini me snalažljivim. Nauči me ugrabiti pravi trenutak. Daj da vidim kako je sve u životu važno. Jakosti mi daj za red i pravu mjeru. Da ne klizim kroz život poput rasipnika, već vrijeme svoje da mudro raspoređujem, pa ipak da umijem prepoznati trenutke bogate sjajem, ljepotom i milinom i odvojiti časak za užitak srca i duha. Pomozi mi spoznati da ne koristi sanjati niti o prošlosti, niti o budućnosti, te da je najvažniji sadašnji čas i da sve što slijedi učinim najbolje. Očuvaj me opsjene da život ima glatko teći. Trijezan mi uvid podari u istinu da su poteškoće, porazi i padovi, neuspjesi, boli pa i katastrofe na stazi žića vjerni pratioci uz koje naša bića sazrijevaju i rastu. Hvala lijepa na vašoj pažnji. Na doista finoj temi, finom izlaganju. Ja vjerujem da su se mnogi prepoznali večerašnjem predavanju, odnosno izlaganje, ne znam kako bi nazvao. Hvala vama, mladi, na strpljivosti. Kažu neki uvjeti u ocjene. Tek sam se večeras vidio kako je ocjena dobra stvar. Ali nije to ocjena, nego moja ljubav prema vama i vaša ljubav prema sebi. Evo, vi volite sebe i vi ste došli ovdje da čujete nešto. Ja vjerujem da je vama nešto ostalo u uhu. I preporučam vam svima, ovo je zanimljivo.
Kad pitate malu djecu, ako imate kući nečake, braću i sestre koji su malo mlađi, pitajte imaju li anđela čuvara. Oni će vam reći imaju, većina djece. I što najzanimljivije, pitajte i ime. Ja sam pitao i većina djece mene je iznenadila i rekla ime svoga anđela čuvara. Pogotovo neki dan, dirljivo jedan trenutak je bio pričest. I ja pitam jednu malu, imaš ti anđela čuvara? Imam. Kako se zove? Marija. I kasnije saznajem, a sve to povezano bilo, ona, još starija sestra godinu dana i brat 2 godine stariji. Izgubili su mamu. Mama je u 2 mjeseca umrla i ostao je tata sa njima, zapravo njih troje mali. Ja nju gledam na sve te pričesti, kako mi je teško bilo. A zašto toj djevojci pričam, te maloj djevojčici? Evo, svi možemo u sebi pronaći to dijete. I svi smo mi zapravo to dijete. I upravo, kao što je Fra Josip večeras citirao malog princa, to je jedina knjiga koju preporučam da imate na svom noćnom ormariću iz Bibliju. Čak i meni moj učenik dostavio tu knjigu da ja pročitam. Jer pročitajte to, otkrijte u sebi dijete. Imate li svi anđela čuvara? Evo večeras izičite iz ove crkve i nadijenite mu ime. Jer kada se prestanete družiti s anđelima, prestat ćete biti kršćani i prestat ćete biti odvažni i nećete imati nadu. Jer ne vjerujete u svog anđela. A kako može čovjek koračati ako, što kaže naslov jedne knjige, vjerujemo anđelu? Evo, braće i sestre, dragi mladi, budite hrabri, budite odvažni. I upravo na tragu toga, iduća tribina bit će 29.4. u 8 sati, Isusovac, papa je Isusovac, papa je redovnik, papa je Isusovac, i ovaj je predavač Isusovac. On je 40 godina postao svećenik iz Posušaja. Ima čudno ime, zove se Ike. Pater Ike Mandurić. I ja mislim da je on sada prvi put konkretno nešto u Hercegovini. Imaće kasnije Međugorju duhovne vježbe za svećenike, oko njih 300, ne znam nijem koliko. I bez problema je pristao i neki dan kad sam ga vidio Međugorju kaže hvala ti što si me zovnu. Evo, čovjek je iz prve pristo. Možete ukucati na internetu da vidite tko je, izbacio vam dosta članaka i radi s mladima, sad je u Međugorje doveo 7 autobusa mladi. Ako je on u Zagrebu mogu okupiti mlade, a vi mislite da u Zagrebu niko ne ide u crku jer tamo imaš cinestar, tamo imaš, ne znam, tramvaje, varate se. U Zagrebu, ja se isto uvjerio preko jedni ljudi, da mladi idu više u crkvu nego ovdje. On će vam imati predavanje na temu za sve nas, a pogotovo za mlade, život vedra lica. Uglavnom, poslije njegovog predavanja, nećete ostati isti. Jer ja danas kad sam bio kući, mama pere suđe, rekao ja, gdje ga posluša da vidiš kakav idući gost. Kaže ona, neću sad perem suđe. Ja ne znam šta ću, ja je pustio na YouTube-u i ostavio tamo kreperlice. I otišao je gleda sa strane i on počeo pričati, majka pere i polako ostavlja tanjure i otišla, uzela laptop i sjela. Evo vidite, tako će vas zadijeti. I sigurno će toga... I sigurno će vas oduševiti. I on će pomoći da poslije tog predavanja ostati još jednu večer i u četvrtak u 8 sati održat će misu za mlade. I to će biti prva misa u našoj župi za mlade. Imaće bdjenje, bit će fino svijeće, bit će dekoracija u crkvi i to je doista prilika da vi mladi osjetite šta znači misa za mlade. A ja ću naći načina kako će mladi doći u crkvu. Sad će malino svijati.
sad će Marina svirati i s ovom pjesmom možete poći kući i pogledati ovi gori moji na koru, će utakmica, kaže, već počela, ali hvala vam.